Dragi čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, nalazimo se u Širokom Brijegu, ovdje u jednoj obitelji koja, možemo tako reći, već je postala domaća, iako je riječ o našim Brazilcima, obitelji Santos Lago, s nama u društvu Wagner Santos Lago, prvi strijelac nogometne Premier lige Bosne i Hercegovine za sezonu 2013-2014, koja je proteklog vikenda završila. Širokobriježani su osvojili drugo mjesto na prvenstvenoj ljestvici. Wagner odigra odličnu sezonu, već standardno možemo reći, s obzirom da je ovdje već 10 godina, navikao nas je svojim igrama na nešto takvo, međutim, do sada nije bio najbolji strijelac Premier lige, ovo je prvi put da mu je to pošlo za rukom, odnosno nogom. Pa evo, Wagner, kakvi su dojmovi nakon završetka sezone? Meni je super, ne samo što dobro igra, nego ovako ne sam dosta zabio golove. Evo, mogao sam pomoći ekipu i ne samo ja, nego sve ekipa dobro igra. Šteta da nismo osvojili jedan trofej, ali na kraju krajeva mi smo opet svoju Europu i to je za nas velik uspjeh. Ključna utakmica izgleda bila ipak u Mostaru pod Bijelim Brijegom derbi, kada ste vodili 2-0 i izgubili onako nespretno 3-2, tada ste također postigli jedan gol. Smatrate li tu utakmicu ključnom u borbi za titulu prvaka? Ma naravno, to je ipak je bilo derbi, evo i onako kako je bila utakmica. Mi smo imali dobar rezultat i 10 minuta onako preokretu i evo, to je ključna utakmica i mi smo pao naša koncentracija, nismo uspjeli zadržati rezultat i evo, šta ćemo mi sada, to je prošlo, idemo dalje, tako je život. Sada čestitati Zrinskog na titulu. Ma naravno, evo koristava prilika da mogu čestitati svi igrači, Zrinski, trene, Karačići i svi navijači u Mostaru koji navijaju za Zrinski. Da. U kupu isto dobro je išlo od ovih utakmica u polufinalu protiv Čelika, kada ste iskreno malo podbacili, odigrali lošije nego što ste inače igrali u ovoj polusezoni. Pogotovo tamo u Zenci mi smo evo, imali smo igrače više i nismo uspjeli zabiti njega pogodak. Imali smo uzvratu ovdje u Širokoj, pobjedili smo 1-0, ali nije bilo dovoljno da idemo bare na penali. Evo vi ste, neki to znaju, neki možda i ne znaju, 36 godina. 36 godina prvi strijelac Premier lige, po ocjenama mnogih i najbolji igrač ove lige. Kakvi su dalji planovi, očekivanja? Ostajete u Širokom Brijegu, pretpostavljam? Evo, ja tu sam još, ja meni ima još jedna godina ugovor i želim to igrat još bolje, ako Bog da, da bude se bio jedan nema zlijeda. Nakon toga, ako mogu igrat, igrat ću još, ako ne, hvala Bogu za vešću moje karijere i skoro je dogovoreno da radim u klubu kao scout i kasno kao trener. Uglavnom, ja sam tu u Hercegovini još dogovoreno. Na neki način, brat Vinstokom, on je već trener, jel tako? Je, Bajano radi tamo u Rusiju, u Krasnodaru, u mladišu škola, on je šef tamo za tehnika, za sjelo mladišu škola. I sad, evo, za mjesec dana treba doći ovdje da ide na ova trenica škola tamo. Kako se ove tamo konci, kako se ne vada tamo grad gdje uvijek ima tamo i evo, on radi već to i njega super i ja isto želim kasno u tome ući. Da, evo, vidjet ćemo obitelj, tu je supruga Lilijan, kako je vama i djeci ovdje u Širokom Brijegu, vi ste isto već dosta dugo tu. Super, ja volim, živim u Široki, to je mir, ovdje je mirno. Volite mir, tišinu, jel? Da. Koliko ima već da ste vi tu? 7 godina. Djeca su se ovdje rodila. Rodila u Mostaru. Da, koliko je njima godina? Lana ima 6 i 2 ima 2,5 godine. Pravilno. Hoćeš ti biti nogometaš? Hoću. A evo tu je i kćerka Lana, ona se također bavi sportom i moramo je pohvaliti ovdje pred našim gledateljima i čitateljima. Ona je nedavno postala državna prvakinja Bosne i Hercegovine u cheerleadersicama. A evo, kako je to bilo? Dobro ti je. Jesi li očekivala da ćeš biti najbolja u Bosni i Hercegovini?
Jesi? Reci, jesam. Mm. Jesam. I koliko se već ti baviš sportom? Ma ima tu pola godina. Pola godina i već sam najbolja. Je. A onda će ti biti bolja od tate. Hoćeš? Reci, hoću. Znači, odgovara vam ova sredina, jel? Je, naravno. Mi čim ste se toliko dugo zadržali? Mi smo dugo ovdje, volimo ovakav mirno, mi smo rodi, što se tiče Brazilu, to u nas mali grad. I nama paše i sredina, ljudi su nas ovdje dobro prihvatili, evo, mi smo dugo ovdje i namjeravamo ostati još duže u BiH. Imate već tu svoje standardne, stalne prijatelje? Je, i to. Imamo dosta ljudi koji se družimo, koji je zaljubio, pićemo i šta nama treba. Izlazite u grad i sve najnormalnije, nemate nikakve probleme. Je, nema, ovdje je baš super, baš je fino mjesto i ja svima govorim, moj Brazilu, ja da bi mogao, ja bi doveo se vi ovdje da živi sa mnom. Vidjeli smo, supruga i djeca budu na utakmicama, gledaju tu, navijaju za Široki i za Wagnera. Je, naravno, oni su najvjerniji ljudi što ja mogu pratiti. Svarno već mi sa, idu, navijaju, oni veći zove tata, ajde, zabij gut, tu, baš je super, nek. Nogometa stalno ima, sad je pred nama i finale Lige prvaka. Što očekuješ u utakmici Real Atletico, gradski derbi, kakva je tu prognoza? Evo, ja sam obožavatelj Real Madrid, ali za ovom utakmicu ja navijaću za Atletico Madrid, zato što meni sviđa se kako oni igraju nogomet. Ja vidim da to je baš kako trener igra nogomet, igra njegove ekipa i igrač koji igra tamo. Sigurno da će biti dobro. Vidiš, kažem, Brazilci vole onako malo lepršavije, gdje više ima ono, ima više pravog poteza, manje čvrstine, žestine, a ti kažeš da ti se baš ova igra lepša. Je, ali on je igrač vrsto, ali ima i potez, ima sve. Ima svetke, ima dobra ekipa, koji igrač koji nisu, ajmo reći, baš poznat po svijetu, igrač koji slabo su osvojili titula i ima Brazilci, ima Argentinci, ima sve igrači i sigurno će biti zanimljiv takvim saji, neka bude puno golova. Kakav je klub ako nema koji pravo Brazilci? Ma ima dosta klube iz Brazilci koji dobro idu, ali ono, mi smo... A posebno u Španjolskoj, Portugal, to vam i zbog te jezične barijere najviše odgovara pri dolasku u Evropu, pa možda istog razloga Brazilci se prije odlučuju za Portugal, prije svega pa i Španjolsku. Je, isto, i nogomet isto, kako se igra tamo, nije toliko brzo, ostro kao Englesku, više paše Brazilci da igraju u Španjolsku, Portugalu i jezik isto, sve to na kraju to je bitno. Jeste li vi očekivali kad ste došli ovdje u Hercegovinu, vi ste najprije odigrali neko vrijeme u Posušju, dvije sezone, čini mi se, od toga je uslijedio transfer, prelazak u Široki Brijeg. Jeste li očekivali da ćete se ovoliko dugo tu zadržati? Nisam, moram biti iskren. Ja sam, kad sam došao ovdje u BiH, ja sam mislio doći igrati jedna, dvije sezona, pa mogu ići negdje u bolja liga, bolje prvenstvo, ali to nisam uspio. Ja sam imao još lijeda koji dva puta ja sam operirao prednji križ ligament i to meni malo koštalo. Ali na kraju kraja ja sam zadovoljan što sam uspio ovdje uraditi kao igrač i kao osoba. Meni je drago da ljudi cijene, da ima ja kao prime, evo, što se tiče nogometi. Evo, ja zahvaljujem Bogu i da sam mogao sam zamisliti kakva je bio moja karijera, ne bi tako bila, ali ja sam zadovoljan i zahvaljujem Bogu za sve što meni dao. Dobro, da vas pitam, sad dolazi svjetsko prvenstvo, svi nogometni zaljubljenici s nestrpljenjem iščekuju to veliko natjecanje, tamo su i Hrvatska i Bosna i Hercegovina, isto tako i vaš Brazil, igrom slučaja prva utakmica Brazil-Hrvatska. Što možemo očekivati od te utakmice i što očekuješ, hoće li Brazil postati svjetski prvak, može li neko parirati na njihovom terenu? Sigurno da je veliki pritisak na Brazilu. Ova prva utakmica za Hrvatsku neće biti lako, to je otvorenje, to svi gledaju.
i Hrvatska po meni nema šta izgubiti i ima dobra ekipa. A ja se nadam da Brazil pobijedi, da prođe dalje i da bude prvak. Po meni imamo mi najbolja reprezentacija sada trenutno. I ima ekipa kao Španjolska, Italija, Belgija koji mogu ono stići do finala. Na vijeću i Belgija bi znači mogla biti iznenađena. Je, naravno. Belgija ima, oni nemaju tradicija u nogomet baš, ali ekipa ima dobra. A što se tiče ostalih reprezentacija iz Južne Amerike, što od njih očekuješ? Ma, Argentina i Kolumbija su jaka reprezentacija. I Paraguay isto. Ne Paraguay, nego Uruguay. Uruguay. Imaju dobra ekipa i sigurno će biti zanimljivo danas. Može li Uruguay iznenaditi kao 1950. kada je se također prvenstvo održavalo u Brazilu, kada su svi očekivali da će Brazil to lagano osvojiti, a onda to finale na Marakani pred, kako su tadašnja izvješća govorila, 200.000 gledatelja i Uruguay pobjedi 2-1. Ma može, danas nogomet, svi znaju igrati, svi znaju se braniti i svako može pobjediti drugo. Danas fizička isprema puno dosta znači, a tehnika isto, ali danas svi rade, svi hoće pobijediti i sigurno da će biti dosta iznenađeni su te tiče utakmica, ne samo pobjeđenik, nego koji svaka utakmica bit će zanimljivo da se gleda. Dobro, evo pored nogometa voliš još neki sport, ti i obitelj pratite, ali vidjao sam vas na utakmicama košarkaškog kluba tu. Ma idemo često gledat. Nisam to gledao u Brazilu, ali ovdje čim ima prilika, idem gledat košarka, Široki, evo. Sad evo slijedi treća utakmica za prvaka Bosne i Hercegovine, Široki i Gokea. Očekuješ pobjedu Širokog tu ili? Ma naravno, ja navijam da Široki sigurno će pobijediti, opet će biti prvak. Dobro, šteta evo što neće u tu regionalnu ligu, ali ako ništa drugo, moći ćemo i dalje Široki Brijeg gledati u evropskim utakmicama u nogometu. Nastavljen je taj kontinuitet izlaska na međunarodnu pozornicu i to sigurno one utakmice koje se pamte nekako, koje najviše ostaju u sjećanju vas igrača, jer ipak je to razlika u odnosu na domaću ligu. Je, naravno, uvijek i kada se igramo, kad se igra ovaj predkolo, dolazi više ljudi na utakmice, mi uvijek i hoćemo proći bare predkolo i kasno i šta bude, bude. Sada ja mislim da ćemo moći igrati u Široki i drugi, treći predkolo i evo, ako bude se bio red, da se igramo što dalje moguće. Da. Dobro, evo što obitelj može nam reći, kako oni ovim običnim danima kad je lijepo vrijeme, sigurno imate priliku i za šetat, obilazak grada, jeste tu samo u Širokom ili budete i dalje idete? U Mostar idemo, u Mostar, Split, u Trgovinjiki. Uh-huh. Znači širu ste regiju već dobro upoznali, imali ste dovoljno vremena. Ima. Da. I jedna usporedba života ovdje u Hercegovini i u Brazilu. Dobre strane Bosne i Hercegovine, dobre strane Brazila. Ma ovdje, po meni ovdje, dobre strane ovdje su ljudi. Znači, slično su ko Brazilci koji primaju stranci, koji imaju mošali se, znaš, otvoreni su ljudi. I to Brazilci su ljudi, to dosta nama paše. Da. Isto, da život ovako slično je i skoro. Najgore na početku, kada dođeš, ne znaš jezik, pa kasno si ve lako se prelaguje. Što se tiče života, ovako si ve skoro slično. Svoje vrijeme, u nas je stalno toplo, vidi evo, i zima i ljeto, ali i mi to volimo, to mi sjenimo i baš je to. Evo kada spomenuo jezik, Lana je već znači, svojim uzrastom dijete koje treba u školu poći, ona će poći ovdje u Širokom Brijegu, jel? Oči. Nema te, znači zapreke, ona odlično govori hrvatski. Je, Lana već se druži, tu je, izlazi, zna pričat, pjevat i evo, neće biti počinu. Hoćeš nam nešto otpjevati? Hoćeš? Hajde, otpjevaj nam nešto. Gledaj ovdje da ovamo Čiku, on će se snimiti. Hoćeš pjevat? Evo kak se pisao. Hoćeš pjevat? A? Ajde. Nećeš pjevat, onda se stidi, neće onda pjevat. Onda drugi ćemo put pjevat. Može. Može. Kad i tata bude prva kao što si ti postala prva. Može. Onda će pjevat.
Dobro, ništa, evo, u svakom slučaju, hvala vam na gostoprimstvu, puno sreće i dalje, i što se tiče nogometa i općenito u životu, svako dobro i nadam se da ćemo sljedeće sezone zajednički proslaviti titulu prvaka sa Širokim. Ja isto želim se zahvaliti, ne samo vas, nego se vi čitatelji vaš portalu i evo, ako bude sve u redu, sljedeća godina naćemo se ovdje da opet da možemo pričati u naslovi. Ništa, dragi čitatelji, bio je to Wagner, bila je to tu njegova obitelj, supruga, dječica. Želimo vas ovim putem još jednom pozdraviti i zaželiti svako dobro. Hvala i vam.